Dragi učenici, srdačan pozdrav. Dobrodošli u video lekciji iz hrvatskog jezika. Danas ćemo u sklopu teme Moderni klasik govoriti o likovima zločinaca u književnim dijelima. Današnja će vam video lekcija omogućiti da bolje razumijete likove zločinaca u književnosti i u popularnoj kulturi. U ovoj ćete video lekciji čitati, analizirati i uspoređivati književne tekstove svjetske književnosti na sadržajnoj i izraznoj razini, primjenjujući književno-teorijske pojmove vezane uz epske vrste. Interpretirati na osnovi usporedbe književne tekstove s obzirom na književno-povijesni, društveni i kulturni kontekst. Zaključivati o sličnostima i razlikama između književnih poetika i književno-povijesnih razdoblja na uspoređivanim tekstovima. Opisivati obilježja stilske formacije i dominantne književne poetike u realističkom romanu, te se stvaralački izraziti potaknuti tekstom. Za praćenje video lekcije pripremite bilježnicu i olovku. Zaustavite video lekciju, riješite rebus i otkrite ime književnog lika koji on krije. Opišite kako je na vas djelovao lik Voldemorta prilikom čitanja knjiga ili gledanja filmova o Harryu Potteru, te obrazložite čime se postiže takav dojam. Prisjetite se još jednom književnih likova koji ostavljaju sličan dojam. Razmislite i obrazložite svoje mišljenje o ulozi odabranog lika na tijek događaja prikazanih u književnom dijelu, odnosno na fabulu, te o mogućnosti izostavljanja odabranog lika, a da pritom pripovjedni slijed ne biva narušen. Zamislite da ste u skupini sustanara koji odlučuju o izboru novih sustanara u zgradi u kojoj stanujete. Pročitajte ulomke koji vam mogu pomoći u odluci tko je od kandidata najbolji izbor. Izdvojite informacije iz ulomaka koje su vam bile od pomoći u donošenju odluke. Osoba A. 40-godišnji muškarac s obojenim zaliscima. Imao je široka ramena, dobro razvijeno poprsje, izrazite mišiće, a zaglavci njegovih širokih i uglatih ruku bijahu obilježeni čupercima guste, vatreno-crvene dlake. Njegovo lice, izbrazdano preranim borama, pokazivalo je znakove grubosti koji su dovodili u pitanje njegovo ljubazno i druželjubivo ponašanje. Njegov glas između basa i baritona, u skladu s njegovom grubom veselošću, nije bio neugodan. Bio je susretljiv i sklon šali. Odavao je nepokolebljivu hladnokrvnost čovjeka koji ne uzmiče ni pred zločinom ako se njime može izvući iz neugodne situacije. Činilo se da njegovo oko, poput oka kakvog strogog suca, prodire do dna svih pitanja, svih savjesti, svih osjećaja. Često bi kakva dosjetka dostojna Juvenala, kojom bi, kako se činilo, sužitkom izvrgnuo rugu zakone ili ošinuo visoko društvo prokazujući njegovu nedosljednost, dala naslutiti da je kiva na društveni poredak, te da u dubinama njegova života postoji neka brižljivo skrivena zagonetka. Osoba B. S niskog i prostog čela spuštao se dugačak, uzak i ušiljen nos. Usne su je bile dvije bljedorumene crte, koje je kratka i nervozna brada vezala s vratom u mekoj i punoj liniji. Tijelo se gubilo u mraku i nije se moglo vidjeti. Pojavljivao se samo profil, zagasito bijel, probušen široko rastvorenim okom i nekako skriven pod pustom, tamnom kosom. Prostor se oko nje doimao pusto i hladno. Rođena je u Oranu, a mati joj je bila vrlo lijepa urođenica. Bila je čelična zdravlja, a starali su se oko nje kao oko kakva bolesnog djeteta. Ona je dijelila sve ljekarije sa svojim bratićem i živjela u mlakom zraku sobe malog bolesnika. Po nekoliko sati ona bi prosjedila pred ognjem, zamišljena, gledajući u plamen i ne skidajući s njega očiju. Taj silom joj nametnuti život boležljivog čeljadeta učinio je da se povuče sama u sebe. Privikla se govoriti u pola glasa, hodati bez šuma i prosjediti na stolici izvjesno vrijeme nijemo i nepomično, razgoračenih i ukočenih očiju.
A čim bi podigla ruku, čim bi zakoračila, osjećala se njezina mačja elastičnost, njezine kratke i snažne mišice, jedna cijela energija i strast koja je u njoj spavala. Osoba C. Njegova sobica nalazila se pod samim krovom visoke četverokatnice i ličila više na ormar nego na stan. Dužan je gazdarici i kosom na glavi, te ga je strah da se ne sretne s njom. Osjećaj silnog gađenja pojavi se na trenutak na finim crtama mladićevim. Uzgred budi rečeno, bješe on osobito lijep, krasnih tamnih očiju, tamno plave kose, viši od srednjega rasta, vitak i stasit. No najbrzo zapadne u duboku zamišljenost, skoro kao neku otupjelost, te je hodao ne primjećujući više ništa oko sebe, a i ne želeći da išta primjećuje. Pokad kad bi samo promrmljao što god sam sebi, jer bješe naučen na monologe, što je sada priznavao sam sebi. U taj čas bio je svjestan da mu se misli povremeno brkaju da je jako slab. Već je drugi dan kako nije skoro ništa jeo. Tako je bijedno bio odjeven da bi se drugi čovjek, čak i naviknut, ustrčavao da po bijelu danu izlazi na ulicu u takvim dronjcima. Obrazložite pomoću svojih bilježaka koji vas je lik najviše zaintrigirao, te mu postavite dodatna pitanja. Uočite dominantnu književnu tehniku kojom autori portretiraju likove u ulomcima i opišite je. Zabilježite vrste karakterizacije likova koje opažate u ulomcima. Zaključite na temelju čitateljskog iskustva u kojem su razdoblju nastali prikazani likovi. Vjerojatno ste u ulomcima lako uočili fizičke karakterizacije koje prikazuju vanjski izgled lika, psihološke karakterizacije koje nam govore o njihovim unutarnjim stanjima i razmišljanjima, socijalne karakterizacije koje nam govore o njihovu položaju u društvu i imovinskom stanju, te etičku karakterizaciju na temelju koje možemo izdvojiti njihove moralne stavove. Tu je također i karakterizacija imenom, koja se javlja kod Votrena, čije ime ima prvi slog zajednički s pticom grabljivicom, lešinarom, s kojim se kod čitatelja nesvjesno lika povezuje. Govorna karakterizacija ne može se dobro uočiti jer radimo na prijevodnom tekstu, a ne na izvorniku. Ove karakterizacije načini su kojima autori portretiraju likove, a ostvaruju se opisivanjem likova, prostora u kojem se nalaze, predmeta kojima se služe i postupaka koje čine, pripovjedanjem o zbivanjima u koje su uključeni, te iznošenjem rečenice koje likovi izgovaraju u dijalogu, monologu ili unutarnjem monologu. Zasigurno ste lako primijetili da je književna tehnika koja je u priloženim ulomcima prevladavala bilo opisivanje. Vjerojatno ste uočili da su opisi u realizmu vrlo dugi i sustavno detaljni i realistični, odnosno dokumentaristički do te mjere da nalikuju tekstualnim fotografijama. Sadrže barem tri elementa. Vizualni element, kao što su detaljni vanjski opisi likova i prostora, psihološki element, opis ugođaja i karakternih osobina likova, te sociološki element, kao što su imovinsko stanje, socijalno podrijetlo, klasna pripadnost lika. U realističkim se opisima likovi i ambijent u kojem žive uzajamno upotpunjuju, pa tako Raskolnikovljeva soba koja je nalik ormaru odraz njegova siromaštva. Obilježja su opisa u realizmu posljedica namjere autora da prikažu stvarnost. Možda ste prepoznali da je osoba A. Votren, pravim imenom Jacques Collin, poznati kao Laži smrt. Lik je to iz ciklusa romana Ljudska komedija, u kojem se nalazi roman Otac Goriot. Autor toga ciklusa je Honoré de Balzac. Votren je okorjeli kriminalac i robijaš koji je pobjegao iz kaznionice u kojoj je bio zbog tuđeg zločina. Uživa velik ugled među drugim kriminalcima i na nevjerojatne načine izbjegava kaznu. Osoba B je Thérèse Raquin iz istoimenog romana koji je napisao Emile Zola. Thérèse Raquin je mlada žena, siroče alžirske urođenice i francuskog kapetana. Teta je odgaja u neprirodno mirnoj i bolesnoj atmosferi, a onda je udaje za svog slabog sina u čijem je ubojstvu Thérèse suučesnica, a ubija ga njezin ljubavnik uz njezino prešutno odobravanje.
Osoba C je Rodion Romanović Raskolnikov, glavni junak romana Zločin i kazna koji je napisao Fjodor Mihajlović Dostojevski. Raskolnikov je siromašni student medicine koji se zanosi idejom o velikim ljudima, kojima je dozvoljeno činiti zlo za više dobro, te testira svoju teoriju ubijanjem stare lihvarke i njezine sestre. Usporedite junake pomoću ulomaka na sljedećem slajdu. Raspravite o njihovom motivu zločina koji su počinili. Otkrite jesu li pritom bili više pod utjecajem društvenih okolnosti u kojima su živjeli ili je motiv zločina sklop njihovih karakternih osobina, njihove prirode. Votren. Da bi se obogatio, čovjek mora igrati širokim potezima. Inače, mešetarima malim iznosima i moj naklon. Ako se u stotinu zvanja što ih možete prigrliti nađe 10 ljudi koji su brzo uspjeli, javnost ih naziva lopovima. Izvucite zaključke. To je život kakav jest. Nije on ništa ljepši od kuhinje. Jednako toliko smrdi i treba zaprljati ruke ako želite zgotoviti paprikaš. Morate se samo znati dobro izvući. U tome je sav moral našeg vremena. Therese Raquin. Nečuvenom žestinom provalili su instinkti razdražene žene, a krv njezine majke, afrička krv koja joj je palila lijene žile, počela je bjesnjeti i bjesomučno biti u njezinom mršavom tijelu. Gotovo još nevina, ona se pružala, ona se davala suverenom bestidnošću, a od glave do pete prolazili su je trnci. Raskolnikov. Nisu meni trebali novci kad sam ubijao i nisu mi toliko trebali novci koliko mi je trebalo nešto drugo. Morao sam da doznam tada i to što brže da doznam jesam li ja uš kao svi ili čovjek. Hoću li biti sposoban da učinim zločin ili neću? Hoću li se usuditi da se sagnem i uzmem ili neću? Jesam li ja dršući stvor ili imam pravo? Vjerojatno ste uočili da Raskolnikov ubojstvom lihvarice testira svoju teoriju o posebnim ljudima koji imaju pravo oduzeti život, te tako propitkuje etičku dilemu opravdanosti zločina. Votrena na kriminal goni želje za društvenim uspjehom, koji pojedincu njegova vremena može osigurati jedino novac, a preljub kojem se prepušta Therese Raquin i koji kasnije dovodi do ubojstva njezine supruga, nagonsko je instinktivno djelovanje pod utjecajem temperamenta, genetskog nasljeđa koji se budi kad su zato okolnosti pogodne. Upravo je Therese slučaj primjer biološke motivacije lika, jer se okolnosti, razlozi, namjere i pobude koje upravljaju postupcima književnih likova pronalaze u čovjekovoj biološkoj zadanosti, genetici, nagonima, instinktima itd. Interes za biološku motivaciju posebno razvija naturalizam, pravac koji se u nekim zemljama nastavlja na realizam. Usporedite na temelju čitateljskog iskustva roman Zločin i kazna s klasičnom kriminalističkom prozom s obzirom na ulogu zločinca, tijek radnje, opise, realističnost i odnos prema znanstvenim otkrićima. Za primjer kriminalističke proze možete uzeti neko djelo Artura Conana Doyla, Agate Christie, Raymonda Chandlera ili Pavla Pavličića, čiju priču Dobri duh Zagreba iz istoimene zbirke možete pronaći na priloženoj poveznici. Ubojstvo je pojedinačna i duboko intimna stvar. Zbog toga je Raskolnikov, a tako i zločinac u krimićima, osamljen. On je zapravo neka vrsta heroja, i to romantičnog heroja, s izrazito demonskim karakteristikama. On je izuzetan, drugačiji nego drugi ljudi, on je sam. U tom smislu nije nimalo čudno što se pojava krimića vezuje baš uz romantizam i što je romantičarski pisac Edgar Allan Poe napisao neke od prvih kriminalističkih priča. Velika je razlika između zločina i kazne i tipičnog dijela kriminalističkog žanra u tome što radnje krimića vodi prema otkrivanju zločinca, čiji identitet otkrivamo na kraju. A u zločinu i kazni cijelo vrijeme znamo da je Raskolnikov ubojica kojeg traži istražitelj Petrović. Zbog ravnoteže u dijelu i istražitelju u kriminalističkim romanima, kao i u zločinu i kazni, također usamljen izdvojen pojedinac. Čak i kad u krimiću imamo tim koji zajedno radi, čitatelj uvijek nekog izdvaja i stavlja u prvi plan. Kriminalistička proza voli znanost i dijete je znanstvenog doba,
popularizirala se onda kad su široke mase počele vjerovati da za sve pojave na ovom svijetu postoji neko razumljivo ovozemaljsko objašnjenje, a to je upravo razdoblje realizma u kojem je nastalo djelo Zločin i kazna. Opisi su u kriminalističkoj prozi kao i u Zločinu i kazni realistični i detaljni, ali je njihova funkcija drugačija. Kad čitamo opis u krimiću, čitamo ga sa sviješću da je sve sumnjivo i da sve može biti važno. A kad čitamo opis u umjetničkom romanu, čitamo ga znajući da ništa nije sumnjivo i da bit cijele stvari nije u pojedinostima, nego u cjelini. Cjelinu u umjetničkoj prozi ne čini samo priča, nego i mnogo onoga što je izvan i oko nje, čime se nastoji postići umjetnički učinak, pa tako Dostojevski u Zločinu i kazni detaljnim opisima nastoji prikazati vjernu sliku društva toga vremena. U kriminalističkoj se priči također javljaju realistički opisi ljudske vanjštine, psihologije, društvenih odnosa, ambijenata i drugog. Ali nadogradnja pak nije realistična. U krimiću se izbjegava slučajnost i nekontrolirani događaj, koji su svakako prisutni u životu, pogotovo ako je riječ o događajima važnjima za tijek istrage. Slijed zbivanja predstavlja neraskidiv lanac uzroka i posljedica, pri čemu oni moraju biti vidljivi i razumljivi, inače sve pada u vodu. U tom je pogledu kriminalistička priča daleko od svakog realizma i slijedi žanrovske konvencije. U kriminalističkom se dijelu lik detektiva upoznaje neposredno prije ili neposredno nakon počinjenog zločina, a identitet se ubojice, kao što smo već rekli, otkriva na samome završetku dijela, u kojem je tako naglasak upravo na istrazi, odnosno razotkrivanju zločinca. S druge strane, u Zločinu i kazni zločinac je od samog početka dijela poznat, a kriminalistička potka fabule, kao što su ubojstvo i istraga, tako postaje samo sredstvo kojim autor svoje junake dovodi u različita psihička stanja, odnosno daje im motivaciju da izreču svoje misli o moralnim pitanjima kojima se autor želi pozabaviti. Raspravite. Koje namjere stoje iza odluke autora da se posvete prikazivanju likova zločinaca? Zašto čitatelji vole krimiće? Likovi se zločinaca u dijelu mogu javiti kao glavni junaci, odnosno antijunaci, ili kao intriganti. Oblikovanjem takvih likova autori nastoje dati cjelovit prikaz stvarnosti, koji nažalost čini i nepoželjni aspekt društva. Propitati neke etičke i druge ideje, te istraživati mračne i često nesvjesne strane ljudske prirode. Nerijetko su takvi junaci posebno pamtljivi, jer u nama bude različite snažne emocije, a kriminalistički roman bez likova zločinaca ne bi postojao. Upravo njihovo otkrivanje i ili privođenje pravdi budi napetost kod čitatelja, koji će se nerijetko uloviti kako ne mogu knjigu ispustiti iz ruku. Osmislite lik zločinca prema smjernicama. Prvo odredite što zločinca motivira na zlo. Zatim opišite izgled zločinca. Navedite kako ga doživljavaju drugi likovi, na primjer glavni junak, brat ili sestra, bivši partner itd. Prepričajte kako se lik zločinca pronašao u određenim situacijama, na primjer u situaciji kada je dobio otkaz. Izbor zadataka za samostalan rad. Iznesite vlastiti odgovor na Raskolnikovljevo pitanje. Rađa li bolestan zločin ili je samo zločin nekako po svojoj osobitoj prirodi vas da praće nečim nalik na bolest? Svoj odgovor izložite na način koji vam najbolje odgovara. Argumentirajte svoje razmišljanje. Istražite povijest kriminalističkog romana u hrvatskoj književnosti i ili analizirajte zločinca prvog hrvatskog kriminalističkog romana Kneginja iz Petrinske ulice, Marije Jurić Zagorke. Izradite rebuse imena poznatih književnih i filmskih zločinaca, te ih razmijenite s kolegama iz razreda. Hvala vam na pažnji i srdačan pozdrav!